Pa moram čovječe napraviti, uzelo me vozačku, brale, vozi već 4-5 mjeseci. Bez dozvole. Uzelo me vozačku, na 6 mjeseci i moram napraviti liječnički, 500 čudno. Oja. Čudno. Zato je liječnički. Da, napuva sam 2.15. Da. Pa napuva sam sigurno... Pa jesam sigurno možda jedno... Kad me uvatilo, 10 puta bit će. Možda 15, ja znam. Moraš na novo, da. Došao je policajac doma, uzeo mi vozačku i govoriš Joška, napraviš liječnički i dođi po nju u policijsku.